Neka je S sjecište dijagonala AC i BD. Budući da je četverokut BCDM tetivan, slijedi da je umnožak duljina dužina SM i SC jednak umnošku duljina dužina SB i SD. Naime, oba ova umnoška jednaka su potenciji točke S na opisanu kružnicu četverokuta BCDM. No, budući da se dijagonale paralelograma raspolavljaju, to jest vrijedi da je SA jednako SC i SB jednako je SD, slijedi da je umnožak duljina dužina SM i SA jednak kvadratu duljine dužine SD. Sada, prema prethodnom zadatku, slijedi da je pravac SD, odnosno BD, tangenta na opisanu kružnicu trokuta AMD u vrhu D. Analogno se pokazuje da je pravac BD tangenta na opisanu kružnicu trokuta AMB u vrhu B.